Dobro večer, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, vijesti dana. U petak posebna sjednica Narodne skupštine RS o prenosu nadležnosti sa države na entitet. Počelo odvodeno zasjedanje PIK-a o trenutačnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Okončan sastanak Bajdena i Putina, američki predsjednik pružio potporu Ukrajini. Ženska odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine igraće u Zlatnoj ligi sa reprezentacijama Francuske, Španjolske i Bugarske. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske o informacijama i prijedlozima za vraćanje pojedinih nadležnosti sa državne na entitetsku razinu zakazana je za petak. Oporba neće bojkotirati rad sjednice, a iz parlamentarne većine priželjkuju jedinstvo u odlukama koje budu donesene. Današnji istupi parlamentaraca ukazuju da će to biti teško dostižno. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik poručuje da podržava da sjednica skupštine bude održana 10. prosinca na dan kada su donesene bonska ovlaštenja. Zašto umjesto 140 zakona posebna sjednica sa 4 informacije i jednom deklaracijom? Zašto rok za izradu entitetskih zakona pada pred opšte izbore? Ima li Republika Srpska podršku za pravac kojim ide? Hoće li građani imati problema sa ostvarivanjem prava? Opozicija je puna pitanja, a vladajući pozivaju na jedinstvo. Od predstavnika srpskog člana predsjedništva savjetnika nisam konkretno dobio odgovor. Vidim da oni nemaju odgovor na ova pitanja. Tako da sam još više ubjeđenju da ovo još jedna prevara od strane SNSD-a, jedna politička farsa centrirana prije svega na predstojeći izbornu godinu, predstojeći opšte izbore. Ja kao potpredsjednik Narodne skupštine očekujem da ćemo u ovoj sjednici pokazati jedinstvo, jasan stav Republike Srpske, da ćemo iz te sjednice izaći jedinstveni. Djelimični odgovori stižu iz Beograda, gdje je Milorad Dodik govorio o namjerama, posebno se osvrćući na sudbinu oružanih snaga. Saglasnost Republike Srpske će, kaže, biti povučena, a u roku od 6 mjeseci ponuđeno više rješenja. Iz praktičnih političkih razloga mi ćemo ponuditi prvo da se prepolovi sastav oružanih snaga Bosne i Hercegovine i dajemo neki rok da žive još. Ukoliko ne bude za to bilo spremnosti, već je napisan novi zakon o vojsci Republike Srpske i novi zakon o demilitarizaciji Republike Srpske. Sad se trebamo tu odlučivati sa ljudima koji imaju strateške sposobnosti o tome šta odlučivati. Odbrana, pravosuđe, indirektni porezi i deklaracija o ustavnim principima kao priprema za ustavno potvrđivanje entitetskih nadležnosti, teme su to za koje je SNSD tražio objedinjenu raspravu u Narodnoj skupštini. Do 60 minuta Milorad Dodik obrazlagaće namjere i ciljeve. Predsjednici parlamentarnih stranaka koji žele govorit će do 10 minuta. PDP će, kažu, zastupati stav o očuvanju ustavnopravne pozicije Republike Srpske. Da vraćamo one nadležnosti koje je realno i moguće vratiti, a to u svakom slučaju nisu niti vojska, niti uprava za indirektno oporezivanje. Kolegijum je danas zakazao još jednu posebnu sjednicu parlamenta koja će biti održana 14. decembra. Po hitnoj proceduri na dnevnom su redu budžet i ekonomska politika za 2022. i zakoni o platama. Nisu točne informacije da je tužiteljstvo BiH od Narodne skupštine Republike Srpske tražilo listing glasovanja narodnih zastupnika sa 22. posebne sjednice Narodne skupštine održane 20. listopada tekuće godine. Priopćeno je ovo iz Narodne skupštine Republike Srpske nakon objave informacija o pojedinim medijima da je tužiteljstvo zatražilo listing glasovanja o zakonu o lijekovima i medicinskim sredstvima Republike Srpske. U Narodnoj skupštini naveli su da je riječ o redovitoj komunikaciji i da nema nikakvog izvanrednog stanja, kako su to objavili pojedini mediji, što, kako su naveli, potvrđuje i činjenica da je Narodna skupština Republike Srpske odgovorila prije 9 dana na zahtjev tužiteljstva BiH da dostavi dodatne informacije o usvojenom zakonu. Članovi Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira počeli su dvodnevno zasjedanje u Sarajevu, a tema je aktualna politička situacija u Bosni i Hercegovini. Na ovoj sjednici nazoči specijalni izaslanik SAD-a za Zapadni Balkan Gabriel Escobar. Komentirajući aktualna dešavanja, poručio je da vojske Republike Srpske nema i da bi takav potez doveo samo do eskalacije, što nijedna zemlja u regiji ne bi podržala. Dodao je da je američka administracija podržava rješavanje dugoročnih problema kao što je ukorijenjena korupcija.
Tijekom ovog posjeta Bosni i Hercegovini, Gabriel Escobar se sastao sa predsjedateljem Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Tegeltija je rekao da bi se ukidanjem nametnute odluke bivšeg visokog predstavnika o izmjenama kaznenog zakona stvorila pretpostavka za normalno funkcioniranje svih institucija, ističući da prijetnje ili uvođenje sankcija bilo kome ne doprinose rješavanju aktualne situacije u BiH. Sutra će se Escobar sastati sa članovima predsjedništva BiH. Održavanje izbora 2022. godine je neupitno. Zajedno ćemo inzistirati na transparentnim i poštenim izborima. Priopćeno je nakon sastanka predstavnika Trojke, naše stranke, SDP-a i Naroda i pravde sa predstavnicima oporbenih stranaka iz Republike Srpske, SDS-om, PDP-om i DNS-om, održanog u državnom parlamentu. Prijetnje vladajućih stranaka SNSD-a i HDZ-a o neodržavanju izbora ocijenili su neprihvatljivim. Pozvali su sve relevantne domaće i međunarodne institucije da osiguraju tehnološku potporu održavanja izbora, koja će, kako su naveli, spriječiti izborne krađe. Gradacija genocida je jedna od posljednjih izjava predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića izazvala je oštre kritike u Bosni i Hercegovini. Reagirale su udruge žrtava genocida, ali i dio bosansko-hercegovačkih političara. I danas je Milanović reagirao na poruku Bakira Izetbegovića, čelnika SDA, nakon što je uputio niz uvredljivih izjava o genocidu u Srebrenici. Shodno tome, Milanović je Izetbegoviću danas odgovorio nazivajući ga Hasan Agom koji brani Šefika Džaferovića, kojeg je nazvao sponzorom Mudžahedina iz Kaknje. Milanovićev prezir prema Bosni i Hercegovini. Milanović postaje opasnosti za BiH i za Hrvatsku. Milanovićeve poruke o Bosni i Hercegovini ocijenjene kao uvredljive. Izjava Milanovića o genocidu u Srebrenici zapalila društvene mreže. Ovakvi su najčešće komentari na izjave predsjednika Milanovića u kojima se dotakne Bosne i Hercegovine. Oštari na jeziku prvi čovjek Hrvatske koji ne bira riječi ocjenjujući političku situaciju, ali i istorijske okolnosti u Bosni i Hercegovini. Posljednja je posebno uzburkala javnost u obi zemlje. Poštujem tuđu žrtvu, ali nije sve isto. Ako sve bude genocid, moramo naći drugo ime za ono što su nacisti i njemačka mašinerija napravili židovima u Drugom svjetskom ratu. To je Shoah. To je holokaust, ali to je genocid. Nije svaka žrtva ista. To je relativiziranje. Pokušao je Milanović objasniti svoju ocjenu. Rekao je da gospoda iz Sarajeva licitiraju sa žrtvama, ali i da Hrvatska ima delikatan stav prema optužbama za genocid. Na izjavu predsjednika Hrvatske reagovalo su Udruženje žrtava iz Bosne i Hercegovine, kao i pojedini BH političari. Lider SDA Bakir Izetbegović poručuje da bi Milanović trebalo da se drži izreke iz Peci pa reci, te da ne vrijeđe žrtve i njihove porodice. Nije prvi put da je predsjednik Hrvatske naljutio BH javnost. Nije na rubu sukoba jer nemaju leba da jedu, dakle mogu se jedino sa kestenima gađati i to nije dobro, mislim, od toga hoće bubotak ono da izađe, ali to nije istina. Dakle, Milorad Dodik je kad neobuzdan i problematičan, on je zadnji problem Bosni i Hercegovini. Neka se ne zanose da će bilo kakve strateške odluke u ičemu biti donošenje bez suglasja triju konstitutivnih naroda. Građanska država je daleki san i to je lijepa stvar, ali prvo sapun, onda parfum. Od ovakvih izjava počeo je da se ograđuje i hrvatski premijer Andrej Plenković. Ipak analitičari ne smatraju da su im stavovi u Bosni i Hercegovini mnogo različiti, nego samo različito izraženi, te da Milanović više favorizuje Milorada Dodika. U politici prema BiH vide jedan veći problem. Hrvatska politika prema Bosni i Hercegovini kao cjeloviti politički koncept ne postoji. Hrvatska ima politiku, odnosno ima odnose sa Hrvatima u Bosni i Hercegovini i to ne svima, nego samo sa Hrvatima u Hercegovini. Hrvatska službena politika izjednačava Hrvate u Hercegovini sa članovima HDZ-a BiH. Milanović reagira kao osoba s određenim, vrlo izraženim profilom sujetnog čovjeka koji ne vodi računa ne samo o tome šta govori, nego ne vodi računa ni o interesima vlastite države. Ovakvi istupi u javnosti političara iz državnog vrha mogli bi da naškode odnosima između dvije zemlje, zaključuju analitičari, ali i da dodatno jačaju nacionalističku retoriku koja je svakako u usponu.
Nakon što je odlukom apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine poništena prvostupanjska presuda nekadašnjem komandantu 3. korpusa Armije Republike BiH Sakibu Mahmuljinu, danas je nastavljeno suđenje u ponovljenom postupku. To je bio i povod da obitelji poginulih i nestalih sa područja Republike Srpske izraze nezadovoljstvo ispred zgrade tužiteljstva BiH, jer su, kako kažu, nezadovoljni radom pravosudnih institucija pri procesuiranju ratnih zločina počinjenih nad Srbima. Nastavljeno je suđenje Sakibu Mahmuljinu, nekadašnjem komandantu 3. korpusa Armije Republike BiH, jer nije spriječio zločine pripadnika odreda El Mudžahid nad zarobljenim srpskim civilima i vojnicima na području Zavidovića i Vozuće 1995. godine. Na današnjem pretresu ponovo je saslušan iskaz Fadila Hasanagića iz januara 2018. godine, nekadašnjeg generala Armije Republike BiH. U svom svjedočenju Hasanagić je tada naveo da je odred El Mudžahid bio u sastavu 3. korpusa, te da je Mahmuljin donosio naredbe za pretpočinjavanje te jedinice drugoj jedinici. Koji je razlog? Jesu li za izvršenje određenih zadataka? Za... Ovo što sam malo prije rekao, znači pretpočinjavanje je isključivo za izvršenje određenog zadatka. Upravo je ovaj ponovljeni postupak kap koja je prelila čašu, kažu porodice poginulih i nestalih iz Republike Srpske, koji su se danas odlučili na proteste ispred državnih pravosudnih institucija. Kažu, Mahmuljin je odavno trebao biti osuđen i ovo je pokazatelj različitih aršina. Takvog mišljenja je i Ranka, koja nam kaže da joj je otac ubijen u ratnom Sarajevu 1992. godine i da i danas traga za njegovim kostima. Kaže, poražavajuće je što žrtve nikada nisu dočekale pravdu. Ja sam nadam da dobijem te kosti, jer godine prolaze i ja starim, a mržnjom se ne prenosim nikom. Ostajem i dalje da budem suzdržana, a hoću samo pravdu da bude jednaka među svima. Poručili su i da nisu zadovoljni izrečenim presudama kada su u pitanju zločini nad srpskim stanovništvom, jer kažu i oni koji budu procesuirani na kraju budu oslobođeni ili dobiju minimalne kazne. Šta to treba da se desi da bi neko, da bi ova ovdje ustanova pokrenula postupak protiv tih ljudi koji su ta zlodjela činili? Zato smo danas ovdje, da se borimo upravo protiv ovih. Mi se nećemo nikad povući odavde i dolazit ćemo stalno. Ovo je samo prvi put da dolazimo. Dok god pravda ne bude zadovoljena za sve, neće biti mira u našim dušama. Zato su i najavili da će u narednom periodu nastaviti sa protestima ispred suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine. Policijski službenici SIPE uhitili su 5 osoba osumnjičenih za ratne zločine na području Sarajeva. Iz tužiteljstva Bosne i Hercegovine su saopćili da uhičene osobe terete za ubojstva najmanje 8 zarobljenih civila, te je istaknuto da se među osumnjičenima i izravni izvršitelji ubojstava. Navedeno je kako su civili bili nezakonito zatvoreni u logoru Osnovna škola Aleksa Šantić i zatvoru u nedovršenoj zgradi u blizini nebodera u Hrasnici. Prema prikupljenim dokazima, navedeni sumnjičeni koji su bili pripadnici armije RBiH, odgovorni su za zločine počinjene nad više od 100 žrtava koji se odnose na nezakonito zatočenje, mučenje, zlostavljanje na izuzetno ponižavajuće načine, tjeranje na prisilni rad, kao i nanošenje teških tjelesnih i duševnih ozljeda koje su na oštećene žrtve ostavile trajne i teške posljedice. Nakon što ispita sumnjičene, postupeći tužitelj donijeće odluku o daljim aktivnostima u predmetu. Ravnatelj kompanije Bosnalijek Nedim Uzunović, koji je jučer priveden prvo u prostorije Državne agencije za istrage i zaštitu, danas je ispitan i u tužiteljstvu BiH. Trenutačno se očekuje odluka tužiteljstva o zahtjevu za eventualno određivanje pritvora, što će biti poznato u naredna 24 sata. Pored Uzunovića privedena je još jedna osoba, a još 5 osoba je dobilo poziv na saslušanje. U međuvremenu na slobodu je pušten Sead Uzunović. Iz tužiteljstva su kazali da se radi o predmetu u okviru istrage kaznenih djela organiziranog kriminala, pranja novca, zlouporabe položaja i financijskog kriminala. Tužiteljstvo tvrdi da je evidentirana nezakonita imovinska korist u višemilijunskom iznosu. Predsjednik Sjedinjenih Država Joe Biden izrazio je ruskom kolegi Vladimiru Putinu duboku zabrinutost zbog ruskih akcija na granici sa Ukrajinom, priopćila je Bijela kuća.
Biden je Putin ukazao da će Sjedinjene Države i njihovi saveznici odgovoriti snažnim ekonomskim i drugim mjerama u slučaju vojne eskalacije. Pozvao je na povratak diplomaciji. Inače, razgovor je trajao 2 sata, a održan je putem video linka i bio zatvoren za javnost. Snimljen je samo uvod razgovora. O ishodu razgovora Biden će obavijestiti svoje kolege iz Francuske, Njemačke i Velike Britanije. O njemu ovisi i moguće uvođenje sankcija Rusiji. Jedan od osumnjičenih za ubojstvo saudijskog novinara Džamala Kašogđija uhićen je u zračnoj luci Rojsi kod Pariza pri ukrcaju na let za Rijad. Uhićenje se dogodilo nekoliko dana nakon što je francuski predsjednik Emmanuel Macron razgovarao sa saudijskim princom Mohamedom bin Salmanom. Osumnjičen je imenovan kao Khaled Aih Otaibi, bivši pripadnik Kraljevske garde Saudijske Arabije. On je uhićen na temelju naloga koji je Turska izdala 2019. godine, a francuski tužitelji pokrenut će postupak za izručenje toj zemlji. Kašogđi je posljednji put viđen na ulazu u saudijski konzulat u Istanbulu 2. listopada 2018. godine. Uvođenje obveznog cijepljenja protiv koronavirusa apsolutno je posljednje sredstvo u slučaju da bude krajnje nužno. Poručio je to regionalni ravnatelj Svjetske zdravstvene organizacije za Europu Hans Kluge, nakon što su pojedine evropske zemlje poput Austrije i Njemačke najavile obvezno cijepljenje protiv COVID-19. Svjetske zdravstvene organizacije pozvali su na veću zaštitu djece, trenutačno najteže pogođene dobne skupine u Europi. Znanstvenici, kazao je, još pokušavaju utvrditi kolika je potentnost novog omikron soja. It is yet to be seen. Ta se varijanta vrlo brzo proučava i treba će nam još 2 do 3 sedmice da saznamo više. Nas brine to što omikron ima puno više mutacija nego bilo koja varijanta prije nje, što znači da postoji mogućnost da se brže širi i da postoji veća opasnost od ponovne infekcije. Zdravstvene agencije Europske unije večeras su priopćile da bi se miješanje odobrenih cjepiva protiv COVID-19 moglo koristiti za sve dodatne doze, dok se regija bori sa sve većim brojem slučajeva uoči sezone blagdana. Dokazi upućuju na to da kombinacija virusnih vektorskih cjepiva i mRNA cjepiva proizvodi dobre razine antitijela protiv COVID-19, objavili su Europska agencija za lijekove i Europski centar za prevenciju i kontrolu bolesti. Njihovo odobrenje uslijedilo je dan nakon što je velika studija jučer otkrila da prva doza cijepiva AstraZeneca ili Pfizer-BioNTech praćena moderninim cjepivom 9 tjedana kasnije izaziva bolji imunološki odgovor nego od uporabe samo jedne vrste cjepiva. U kantonu Sarajevo protiv koronavirusa cijepljeno je 52% stanovništva, objavio je Zavod za javno zdravstvo kantona Sarajevo. Od ukupnog broja potpuno cijepljenih, najveći broj pripada dobnoj skupini od 36 do 45 godina. Obje doze cjepiva primile su i 923 osobe mlađe od 18 godina, što čini 0,53% stanovništva. Prema dnevnim izvješćima u posljednja 24 sata u Federaciji Bosne i Hercegovine registrirano je 390 novozaraženih i 16 smrtnih ishoda. U Republici Srpskoj koronavirus je potvrđen kod 216 osoba. U istom razdoblju prijavljeno je 15 smrtnih slučajeva. U Brčko distriktu BiH registrirano su 62 nova slučaja zaraze. Preminula je 1 osoba. U Domu oružanih snaga u Sarajevu danas je upriličena ceremonija primopredaje komandne dužnosti NATO štaba Sarajevo. Dužnost je predao brigadni general Erik Folkstad brigadnoj generalici Pameli McGaha. Ceremoniji je prisustvovao i admiral Robert Burg, zapovjednik Združenih savezničkih snaga u Napolju. Suradnja Bosne i Hercegovine i NATO-a datira od 2008. godine kroz partnerski odnos. Vječni sam optimista kada je riječ o ovoj misiji. Zbog najvišeg moralnog imperativa koji nameću, požrtvovanosti, teško izborena postignuća svih koji vjeruju u svjetliju budućnost Bosne i Hercegovine. Njeni ljudi će zajedno doći do puta ka prosperitetu koji sami izaberu.
Izuzetan uspjeh je da je u tako kratkom vremenu bilo moguće izgraditi respektabilnu instituciju kakve su jedinstvene oružane snage Bosne i Hercegovine. Izuzetno sam ponosna što imam privilegiju da se vratim na Balkan na ovoj dužnosti u NATO i radujem se našoj saradnji za bolju i prosperitetniju budućnost svih u Bosni i Hercegovini. Na sjednici članova regionalne grupe za nestale osobe dogovoren je budući plan djelovanja i aktivnosti kako bi se intenzivirala suradnja u traganju za nestalim osobama u regiji. Još se traga za nešto više od 11.000 osoba koje su nestale uslijed ratnih dešavanja u zemljama bivše Jugoslavije. 70% od ukupnog broja nestalih za kojima se još traga je iz Bosne i Hercegovine. Predstavnici Međunarodne komisije za nestale istaknuli su da je u pronalasku nestalih ključna uloga države i svih razina vlasti. Dogovorili smo stvaranje mehanizma pretrage ratnih vojnih arhiva, vršenje reviziju mrtvačnica u kojim su smješteni posmrtni ostaci u regiji, dolaženje do dokumentacije i spiskova razmijenjenih osoba. Prije svega, dakle, odgovornost je države da pronađe nestale osobe u skladu sa međunarodnim pravom i konvencijom o zaštiti osoba od prisilnih nestanaka. Odgovornost je države da pronađe svaku nestalu osobu. Banja Luka je jedan od onih gradova u regiji koji se bez obzira na pandemiju odlučio organizirati proslavu Nove godine na otvorenom. Proslavu tradicionalno prati manifestacija Banja Lučka zima, pa će zimska varoš u središtu grada koju čini autentična gastro ponuda biti mjesto za zabavu, druženje uz glazbeni program svake večeri. Dok pojedini veći gradovi uvode strožije epidemiološke mjere, Banja Luka će najluđu noć proslaviti uz novogodišnji koncert na otvorenom. Vrše se ubrzane pripreme dok se trenutno najava dočeka promoviše u zemljama regiona. Mi predviđamo 3 pjevača, 2 koncerta, naravno i dječju novu godinu i sav sadržaj. Vani na otvorenom je uvijek manja mogućnost nego u zatvorenom. Analizirat ćemo dodatno sve parametre. Trudit ćemo se da uradi maksimalno koliko je moguće da bude na korist Banja Lučana, ne na štetu zdravlja stanovništva. Proslavu kao i u periodu prije pandemije prati manifestacija Banja Lučka zima sa mnoštom sadržaja među kojima i klizalište za djecu na otvorenom. Svako večer u zimskoj varoši u centru grada predviđene su muzički nastupi lokalnih bendova. Svi oni gosti koji dođu u naš grad moći će da posjete naš zimski grad, odnosno domaći proizvođače, ugostitelje koji se predstavljaju naravno sa svojim proizvodima i uslugama, a tu je naravno i svako veče praktično jedan dio kulturnog programa gdje se predstavljaju domaći bendovi. Banja Luku će ove zime, bar do kraja januara, osvjetljavati 100.000 lampica i lampiona, a zimska varoš nudi autentičnu gastro ponudu. Naročito sada pred ove praznike očekujemo da će biti i turista, da će malo popustiti, da će pustiti i da će lokalno stanovništvo izaći navečer da dođe na kuvano vino, kuvanu rakiju, se malo ugrije, da se podruže, da vide šta ljudi to nude. Banja Lučani i turisti koji dođu u grad na Vrbasu 2022. godinu dočekaće uz pjesme Petra Grašina Ide ukraden, dok će na drugom koncertu 1. januara nastupiti pjevačica Ana Bekuta. Prva sinoda Vrhbosanske nadbiskupije svečano će biti zaključena sutra na blagdan bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije. Članovi skupštine će svečano uručiti završni dokument sinode nadbiskupu Vrhbosanskom kardinalu Vinku Puljiću, a nakon toga kardinal Puljić će u Sarajevskoj katedrali Srca Isusova slaviti svečanu svetu misu. Sinoda je tijekom rujna i listopada imala 5 zasjedanja. Iako je prioritetno tretirala vjerske teme, otvorena je i prema svim gorućim pitanjima društva. I radostan sam da smo mogli to održati. Zasjedanje slavlje, evo sutra, ako Bog da, završavamo ovaj dio, a sada prelazimo onda na provođenje sinode. Dakle, stvoriti zakonske odredbe i onda pokušati to provesti u život. Ženska odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine igraće u Zlatnoj ligi sa reprezentacijama Francuske, Španjolske i Bugarske, odlučio je današnji žrijeb.
Zlatna liga u ženskoj konkurenciji će se igrati sredinom iduće godine, dok će Final Four biti odigran u Ukrajini nakon završetka grupne faze. I muška reprezentacija Bosne i Hercegovine dobila je teške rivale u okviru Srebrne lige, gdje će nastupiti nakon dvogodišnje pauze. BH tim je zajedno u skupini sa selekcijama Sjeverne Makedonije, Albanije i Rumunjske. Final Four će izboriti dvije prvoplasirane ekipe. I toliko u trećem dnevniku. Hvala što ste bili s nama i laku noć.